odlazak princeze, preminula Slađana Milošević. Iza nas je 11. flamenko festival Zagreb Nueva Generacion. Odabrane pjesme 19. izdanja festivala Šokačke pisme. Johnny Gitara objavio novi singl i spot Dva mala pasa. Jedna od ikona jugoslavenske scene, glazbenica Aleksandra Slađana Milošević, preminula je danas u Zemunu u 69. godini života. Rođena 3. listopada 1955. godine u Beogradu, zarana je pokazivala interes za glazbu. U 5. godini života primljena je u glazbenu školu na odsjek klavira, a već u svojoj 12. počela je svirati i pjevati u različitim glazbenim sastavima. Na glazbenoj sceni počela se probijati 1977. s pjesmom Au, au, te je već ista godina imala svoj prvi veći nastup na koncertu kod Hajduške česme, gdje je nastupala prije Bijelog dugmeta. Zahvaljujući pjesmi Amsterdam 1979. godine, uvrstila se među začetnike Novog vala, dok je njezina seksi dama bila zabranjivana na mnogim televizijskim i radijskim kanalima. Godine 1983. odlazi u Njemačku, gdje osniva sastav Natural Design, s kojim je snimila album vrlo uspješan u Njemačkoj i Švedskoj. Na njemu se našao hit Miki Miki, te pjesme Ja sam neka čudna vrsta, Neko je tu sa mnom u sobi, Nad tobom anđeli imaju moć. Album je objavio tadašnji Jugoton. Godine 1984. rađa se pjesma pod nazivom Princeza, duet s Dadom Topićem, koja je postala veliki hit te je prevedena i na engleski jezik. Sredinom 80-ih Slađana Milošević odlazi u London, te s engleskom glazbenom elitom radila na različitim projektima, a neko vrijeme živjela je i u Americi. Slađana Milošević je bila jedinstvena pojava domaćeg rock'n'rolla, te je dokazivala da je moguće izgurati svoj glazbeni i modni stil. Tokom duge glazbene karijere rušila je tabue u društvu, glazbi i modi. Počivala u miru. Šareno i rasplesano bilo je na 11. flamenko festivalu Zagreb, koji su obilježile dvije koncertne večeri posvećene ovom snažnom španjolskom žanru. Za prvu festivalsku večer, koja se održala u maloj dvorani Vatroslava Lisinskog, karte su unaprijed rasprodane, a klub Komedija ugostio je jam session i after party kojim je festival zaključen. Ove godine je naglasak na gitariste jer obilježavamo 10 godina kako nas je napustio Paco de Lucia. Tako da u biti imamo tu jednu novu generaciju gitarista kojima je među ostalim i Paco bio uzor, koji radi glazbu na svoj način, surađuju, snalaze se, ali tu su i neki stari prijatelji festivala poput Filipa Šovagovića i Fadila Abdulova, s kojima baš sam danas razmišljala koliko se dugo znamo, znači to je prijateljstvo koje traje već 10 godina. Zadnju festivalsku večer u klubu Komedija uveličali su brojni gosti,
nova generacija flamenko umjetnika, ali već dobro poznata lica kojima je uvijek iznova čast nastupiti na flamenko festivalu. Obožavam tu glazbu i ono, ta strastvenost, tome stvarno se osjećam kao doma ovdje. A nikako nisam imao prilike, evo dok me Nina nije pozvala. Sad već drugi put, tako da se nadam da će to postati tradicija, ali mi je izvrsno. Ovi flamenko fanovi se uvijek pronađu, nađu jedan drugoga i dugo godina se znamo i pokušavamo zapravo kao nekako taj festival zapravo kao učiniti stalnim i jednostavno pokazat ljudima koje to zanima. Festival je zatvorio Balkan Zoo, uz čiju se plesnu izvedbu plesalo do kasnih večernjih sati. Publici su priredili pravu poslasticu, a najavljuju kako će ih uskoro počastiti i novim albumom. Drago nam je što smo snimili drugi album koji će ponovno biti drugačiji, zato što Mario Rašić svaki put napravi nešto inovativno i drugačije. U principu smo to napravili bendovski, radili smo dosta proba, svi smo zajedno učestvovali u izradi aranžmana. Mislim, ja sam to i dalje vodio, ali su svi dali svoj doprinos, tako da se užasno radujem tom albumu. Zvuči jako, jako organski, prirodno, baš onako kako muzika treba zvučiti. Objavljeni su rezultati natječaja za 19. izdanje glazbenog festivala Šokačke pisme. Ove godine, u nedjelju 2. lipnja u Županji, bit će izvedeno 28 novih skladbi. Na pozornicu ovogodišnjeg festivala staće Stjepan Pavlović, Šima Jovanovac, Mario Vestić, Begeš, Stjepan Jeršek Štef, Šokci, Dva Šokca, Berde Band, Žeteoci, Kaprio, Kas, Slavonski Dukati, Gavrani, Satir, Kruno Golubičić, Džerem, Demol, Sanja Hajduković, Slavonci, Josip Paulić, Julini, Ravnica, Željko Sesvećan, Žitna polja, Evergreen, Sinđir, Savski valovi i Salaš. Glazbeni festival Šokačke pisme nastao je u siječnju 2006. godine na inicijativu županjskih autora. Među njima bili su Mario Vestić, Krešimir Stipa Bogutovac, Ilija Nikolić, Stanislav Oršolić, Josip Maričić, Karlo Oršolić, Damir Bačić, Josip Kobašević, Šima Jovanovac i Branimir Jovanovac. Najvažniji razlog pokretanja festivala je očuvanje i predstavljanje glazbene baštine, koja se njeguje u Panonskoj ravnici, među žiteljima Slavonije, Baranje, Srijema, Banata i Bačke. Urbani šansonjer, kako sebe voli ukratko opisati Johnny Gitara, ima novi singl Dva mala pasa, za koji je napisao glazbu i tekst, dok aranžman potpisuje Albert Limić. Riječ je o pjesmi koja će taknuti u dušu sve ljubitelje pasa, a koju je premijerno izveo na izložbi pasa na splitskom Spinutu. Osebujni kantautor iz Drvenika prije nekog se vremena, a nakon duljeg izbivanja zbog bolesti u obitelji, vratio na scenu, zahvalan na novoj prilici i raspjevan kao u najboljim danima mladosti, kada je žario i palio po festivalima hitovima poput Moja se draga napila, Malac kapitalac, Pauk. Za video spot sniman u Stobreću bili su zaduženi Željko Skoko i studio Jedina.hr. Sada su sa nama, zasjalo je sunce, nestala je tama, sa mnom moji pasi i moja lipa dama. Sada su sa nama, zasjalo je sunce, nestala je tama, sa mnom moji pasi i moja lipa dama. Zimo vanka, ajme majko mila, kiša ko iz kabla, a kapi su od kila. Štorija je tužna priča, dalje glasi, poludila je dama, od
se pasi. Više nismo skupa, ja i moja dama, ni dva mala pasa nisu više s nama. Nestalo je sunce, nastala je tama, razbižali se pasi, utekla mi dama. Više nismo skupa, ja i moja dama, ni dva mala pasa više nisu s nama. Nestalo je sunce, nastala je tama, razbižali se pasi, utekla mi dama. Nestalo je sunce, nastala je tama, razbižali se pasi, utekla mi dama. Nikad niko nije puko koji